Dragi učenici, lijep pozdrav! Moje ime Zorica Mohnacki. Danas ćemo zajedničkim snagama nastaviti proučavati svojstva vode. Tema je ove video lekcije gustoća i prozirnost vode. Da biste lakše pratili upute za rješavanje zadataka, prisjetimo se značenja ikonica koje ćete povremeno vidjeti na zaslonu. Tražit ću da odgovorite na neka pitanja. Da zaustavite video i nešto zapišete. Da se prisjetite onoga što već znate. Da nešto istražite. Da putem poveznice otvorite dokument. Najčešće ću tražiti da o nečemu razmislite. Kao što vam je već poznato, za potrebe praćenja ove video lekcije potrebno je pripremiti bilježnicu iz prirode, olovku, računalo, tablet ili mobilni uređaj sa čitačem QR koda. Tijekom sata predložit ću vam da provedete neka mala istraživanja za koje će vam biti potrebno 5 staklenih čaša, jušna žlica, prehrambena boja ili tinta, flomaster, kuhinska sol, 3 svježa jaja, pijesak ili uzorak tla. Nakon današnje lekcije moći ćete objasniti gustoću i prozirnost vode na temelju istraživanja. Predložit ću vam da izvedete pokuse tijekom kojih ćete analizirati rezultate i donositi zaključke. Najprije bih voljela da se prisjetite svojstava vode koje ste do sad učili. Riješite 3 zagonetke koje su prikazane na zaslonu. Prva zagonetka. Kada me hladi zrak, stvaram oblak. Druga je. Mogu biti u 3 stanja, upotrebljavaš me tijekom pranja. Treća zagonetka glasi. Osvježavam piće svako, zadržati stalan oblik i volumen mi je lako. Zaustavite video i otkrijte 3 pojma o vodi. Rješenje prve zagonetke jest vodena para. Rješenje druge jest voda. A rješenje treće je led. Jeste li se prisjetili kako nazivamo različita stanja vode koja ovise o vanjskim utjecajima? To su agregacijska stanja vode. Za upoznavanje s novim svojstvima vode trebali biste se prisjetiti onoga što znate o utjecaju temperature na agregacijska stanja vode. Nacrtajte u bilježnicu dijagram koji vidite na zaslonu i rasporedite navedena temperaturna obilježja kopnenih voda i mora. Dijagram se sastoji od dvaju krugova koji se preklapaju u sredini. To je Venov dijagram o kojemu ste učili iz matematike. U lijevi krug napišite obilježja kopnenih voda, a u desni obilježja mora. U sredini napišite zajednička temperaturna obilježja. Nacrtajte krugove preko cijele strane bilježnice jer ćete u njega trebati dopisati još neke pojmove. Sada zaustavite video i izvršite zadatak. Usporedite svoje bilješke sa zapisima koje vidite na zaslonu. U tekućicama na kopnu temperatura na izvoru gotovo je stalna. Zimi se brzo hlade, a ljeti brzo zagrijavaju. Mora se sporo zagrijavaju i sporo hlade. Na površini mora velike su razlike u temperaturi, dok je u većim dubinama temperatura gotovo stalna. Zajedničko obilježje kopnenih voda i mora je da im temperatura ovisi o godišnjem dobu i temperaturi zraka i tla. Prisjetili ste se agregacijskih stanja i temperaturnih obilježja različitih vrsta voda. Danas ćete upoznati još neka njezina svojstva. Gustoća je osnovno svojstvo svake tvari. Kažemo da gušće tvari imaju više čestica u nekome dijelu prostora od tvari manje gustoće. Ako želimo utvrditi gustoću tvari,
od koje je tijelo načinjeno, dovoljno je da ga uronimo u vodu. Tvari s manjom gustoćom od vode plutat će, a tvari s većom gustoćom padat će na dno. Kada želite skuhati jaje, prvo ga stavite u posudu s vodom. Vjerujem da ste tom prilikom uočili da jaje pada na dno posude ispunjene vodom i slavine. To se događa jer je jaje veće gustoće od vodovodne vode. Ako želite naučiti jaje da pluta u čaši, provedite jednostavno istraživanje. U bilježnicu zapišite naslov istraživanja: jaje koje pluta. Zatim pripremite 3 prozirne čaše, 1 jušnu žlicu, kuhinsku sol, 3 svježa jaja iste mase. Jako je važno da jaja budu iste starosti, odnosno jednako svježa, ne prestara. Postavite si istraživačko pitanje. Ovisi li gustoća vode o količini otopljenih tvari? I zapišite svoju pretpostavku. Potom napunite 3 čaše jednakom količinom vodovodne vode. U drugu čašu dodajte 2 žlice kuhinske soli i promiješajte sadržaj. U treću dodajte 4 žlice kuhinske soli i promiješajte sadržaj. Sadržaj miješajte sve dok vam se sol ne otopi. I na kraju, pomoću žlice u svaku otopinu pažljivo dodajte svježe jaje. Prije izvođenja pokusa nacrtajte u bilježnicu tablicu u kojoj ćete bilježiti opažanja. Tablica se sastoji od 3 stupaca i 4 redaka. U prvome stupcu zapišite uzorke vode. Čaša 1 – voda. Čaša 2 – voda plus 2 žlice kuhinske soli. Čaša 3 – voda plus 4 žlice kuhinske soli. U drugi stupac za svaki uzorak upišite je li jaje plutalo, tonulo ili lebdjelo. A u trećemu usporedite gustoću jaja s gustoćom uzorka vode. Sada zaustavite video i izvedite pokus. Jeste li uspjeli naučiti jaje da pluta? Ako jeste, u tablicu ste upisali da u prvoj čaši s vodom jaje tone jer ima veću gustoću. U drugoj čaši s vodom i 2 žlice soli jaje lebdi. U njoj je gustoća jaja i otopine jednaka. U trećoj čaši s vodom i 4 žlice soli jaje pluta jer ima manju gustoću od slane otopine. Da biste odgovorili na istraživačko pitanje, odnosno da biste potvrdili ili opovrgnuli svoju pretpostavku, željela bih da razmislite o odgovorima na još neka pitanja. Naglasila sam na početku istraživanja da je za pokus jako važno da upotrijebite svježa jaja. Razmislite, hoćete li dobiti iste rezultate ako upotrijebite staro jaje? Možete li objasniti svoj odgovor? Ako upotrijebite staro jaje, nećete dobiti iste rezultate. Staro jaje, kojima je istekao rok trajanja, plutat će u svim čašama bez obzira na gustoću vode. Dugim stajanjem jaje se ispuni zrakom koje je manje gustoće od vode i jaje pluta na površini vode. Na ovaj način možete provjeriti starost jaja. Sada se prisjetite gdje je lakše plivati, u rijeci ili moru. Objasnite svoj odgovor. Vjerujem iz iskustva, znate da je lakše plivati u moru. To je zato što su mora veće gustoće od rijeka. Nakon promišljanja o rezultatima pokusa, u bilježnicu zapišite zaključke pokusa. Pri donošenju zaključaka ne zaboravite napisati što treba promijeniti da
da bi jaje plutalo na vodi i odgovoriti na istraživačko pitanje. Da bi jaje plutalo na površini vode, potrebno je promijeniti gustoću vode. Tijela će plutati ako im je gustoća manja od gustoće vode u kojoj su uronjena. Vode s više otopljenih soli imaju veću gustoću od voda s manje otopljenih soli. I na kraju istraživanja zapišite što možete zaključiti o gustoći vode. Gustoća vode ovisi o količini otopljenih tvari koje se u njoj nalaze. Do sad ste mogli uočiti da se voda po svojim svojstvima razlikuje od drugih tvari. Upoznat ću vas s još jednim neobičnim svojstvom vode. Poznato vam je da većina tvari zauzima manje prostora u čvrstome nego u tekućem stanju. Razmislite, što će se dogoditi ako ispunite staklenu bocu tekućom vodom te je stavite u zamrzivač na nekoliko sati? Sigurno ste pomislili da će se voda zalediti. Što će se dogoditi s bocom? Ona će puknuti jer voda u čvrstom stanju zauzima više prostora od tekuće vode, odnosno led ima veći volumen od tekuće vode. To je razlog zašto zimi dolazi do pucanja vodovodnih cijevi. Možete li povećavanje volumena leda povezati s prethodnim pokusom i objasniti zašto led pluta na površini vode? Led pluta na površini vode jer ima manju gustoću od vode i zauzima veći volumen od tekuće vode. Iz toga se može zaključiti da se s povećavanjem volumena smanjuje gustoća tvari. To je svojstvo važno za preživljavanje živih bića. Tijekom zime hladan zrak uzrokuje da se zaledi površina vode. Voda se ledi od ozgo prema dolje. Ispod sloja leda voda je u tekućem agregacijskom stanju i vodeni organizmi mogu preživjeti zimu na dnu kopnenih voda i mora. Posebnost vode jest u tome da ima najveću gustoću u tekućem agregacijskom stanju na 4 stupnjeva Celzijusovih, za razliku od drugih tvari koje najveću gustoću imaju u čvrstome agregacijskom stanju. Želite li saznati više o životnim uvjetima ispod leda, posjetite mrežnu stranicu s pomoću poveznice https dvotočje kosacrta kosacrta bit točka ly kosacrta malim slovima slatkovodna priča. Da biste bolje upoznali drugo svojstvo vode, važno za živa bića u njoj, pogledajte kratak video snimljen ispod površine vode. Kada biste stajali na obali ove rijeke, biste li uočili živa bića koja u njoj obitavaju? Naravno da biste ih vidjeli. To je zato što u plitkim vodama svjetlost dopire do dna. U životinje u takvim vodama bit će i mnogo više fotosintetskih organizama, pa možemo reći da je u plitkim vodama bogatiji živi svijet. Zaronimo sada u morske dubine. Očima ronioca promatrajte kako prodire svjetlost u dubokim vodama.
Vjerujem da ste gledajući snimku uočili da u dubokim vodama svjetlost ne dopire do dna. Mogli ste uočiti više živih bića u području gdje ima više svjetla nego na morskom dnu. U dubokim vodama siromašniji je živi svijet. Zbog prozirnosti vode, sunčeva svjetlost dobro prolazi kroz nju. Kako se povećava dubina, tako se količina svjetla smanjuje. Područje do 50 metara dubine pogodno je za život, jer do te dubine prodire najviše svjetlosti. Svjetlost može prodjeti najviše do 200 metara dubine. Na većim dubinama žive samo organizmi prilagođeni teškim životnim uvjetima o kojima ćete uskoro učiti. Možemo reći da prozirnost ovisi o dubini vode. O čemu još ovisi prozirnost, otkrite jednostavnim istraživanjem. Za praktični rad koji ću vam predložiti da napravite, pripremite 5 staklenih čaša, žlicu, 5 listića bijelog papira, flomaster, prehrambenu boju ili tintu, pijesak ili uzorak tla. Razmislite o čemu ovisi prozirnost vode i zapišite svoju pretpostavku. Potom, na 5 papirića bijele boje, istom veličinom slova, zapišite riječ priroda. Za pisanje koristite flomaster tamnije boje. U 5 čaša dodajte jednaku količinu vode. U drugu čašu dodajte žlicu pijeska ili tla. U treću, 2 žlice pijeska ili tla. U četvrtu kapnite 3 kapi prehrambene boje ili tinte. U petu čašu 6 kapi boje ili tinte. Ispod svake čaše stavite papiriće s natpisom priroda i promiješajte sadržaj žlicom. Pokušajte pročitati natpis. U bilježnicu nacrtajte tablicu u kojoj ćete zapisati opažanja o vidljivosti natpisa. U prvoj čaši natpis je najjasnije vidljiv. Razmislite koja je uloga uzorka vode u prvoj čaši. Uzorak u prvoj čaši je kontrolni. S pomoću njega uspoređujemo vidljivost natpisa u drugim čašama. U drugoj čaši natpis je bilo teže pročitati. U trećoj natpis nije bio vidljiv. U četvrtoj natpis je nešto teže čitljiv, a u petoj natpis se vidi, ali ga je jako teško pročitati. Sada razmislite što možete zaključiti o prozirnosti vode na temelju opažanja i odgovorite na istraživačko pitanje. O čemu ovisi prozirnost vode? Prozirnost ovisi o obojenosti vode, količini tvari i nečistoća koje se u njoj nalazi. Kada želimo istražiti kvalitetu voda u prirodi, neophodno je odrediti njezinu prozirnost. Na koji način to čine znanstvenici ili mladi istraživači, pogledajte u video zapisu putem poveznice https dvotočje --, bit.ly·, i velikim slovima video pv ili skeniranjem QR koda na zaslonu. Na kraju današnje lekcije dopunite dijagram novim pojmovima o gustoći i prozirnosti vode. Podsjećam vas da pojmove koje se odnose na obje vrste voda zapišete u dio gdje se krugovi preklapaju. Zaustavite video i rasporedite sljedeće pojmove. Najveća je gustoća pri 4 stupnja Celzijusevih. Voda veće gustoće. Voda manje gustoće.
svjetlost dopire do dna. Povećanjem dubine prozirno se smanjuje. Svjetlost ne dopire do dna. Sada usporedite svoje bilješke sa zapisima koje vidite na zaslonu. Neke su kopnene vode plitke i svjetlost dopire do dna. Njihova je voda manje gustoće. Mora su većinom duboka osim uz obalu i svjetlost ne dopire do dna. Njihova je gustoća veća od gustoće voda na kopnju. Za obje vode vrijedi da se s povećanjem dubine prozirno smanjuje, a najveću gustoću imaju pri 4 stupnjeva Celzijusovih. Došli smo do kraja proučavanja današnje teme. Nadam se da vam je bilo zanimljivo provoditi istraživanja o gustoći i prozirnosti vode. Sretno sa stjecanjem novih spoznaja iz prirode. Lijep pozdrav!